Župa Svetog Ilije Proroka Čemirno utemeljena je 1882. odvajanjem pojedinih mjesta od župe Sarajevo. Župna crkva u Taračin Dolu sagrađena je 1888. a obnovljena je 1968. godine. U svibnju 1993. srpski ekstremisti srušili su župnu crkvu, a župnu kuću opljačkali i demolirali. Istovremeno sve Hrvate katolike s područja župe su protjerali. Nalazimo se u Taračin Dolu, mjestu koje je 137 godina središte župe Čemerno. To jest župe koja je nastala 1882. godine dekretom tadašnjeg nadbiskupa Josipa Stadlera. Već 1883. godine ova župa je dobila prvog župnika. I do sada, znači do 2019. ovdje sada je promijenjeno 26 i 27. župnik je sada na službi u ovoj župi. Ispočetka su ovdje župu držali i njom upravljali Franjevci do negdje prelaza u 20. stoljeće. Od tada su Petrovci, odnosno dijacezanski svećenici. Župa, ovo sjedište je i dan danas sjedište i središte cijeloga područja. Na našu veliku žalost, ova župa je krajem 20. stoljeća opustjela. Sva je popaljena, poharana, sva je raseljena. Ovo mjesto gdje je sjedište župe, praktično selo Taračin Dol, je sada nenaseljeno. Mada ima nekoliko obnovljenih objekata, mogli bismo kazati više, jedna vikendica, druga u izgradnji i crkva, spomen crkva u izgradnji i tako dalje. Obnavljanje zavjetne crkve u Taračin Dolu, posvećene čemerskom patronu, u tijeku je, preostalo je još unutarnje uređenje. Sada je sjedište župe u Ljubini, gdje je podignuta crkva posvećena blaženom Ivanu Mercu, a čije je temelje blagoslovio sveti otac Ivan Pavao II. U Banjoj Luci 22. lipnja 2003. Iste godine, 16. studenoga, blagoslovljeni su crkveni temelji, a crkva je posvećena 10. prosinca 2006. Bilo je nas ovdje prije rata oko 2500, međutim rat je svoje učinio, svi smo bili protjerani. Vratilo nas je bilo 200 župljana. Međutim, umire narod i sad nas ima upravo po zadnjem blagoslovu kuća, ima nas 131. I još je stalno ide omladna, nemamo omladne, ide omladna u Njemačku. Što se tiče nas, ovi koji smo u pastoralnom vijeću, mi smo dobro imamo saradnju sa našim župnikom i dobar nam je i tako, eto, nemamo nikakve primjedbe za njega. On je prihvatio naš običaj župe Čemerno, nikad ništa nismo imali problema sa njim. Ovaj Ivo, kako je došao već, on je 4. župnik i dobar nam je župnik. Ja idem sa njim u blagoslov kuća, a zadovoljan sam stvarno. Bilo je njih, ali ovaj ne ganja svoj interes, nego tačno radi u korist župe, tamo je u vojsci, a koliko je kod nas, super je. Ja nemam nikakve primjedbe što se tiče njega, ali eto, mi za Svetog Iliju dođe iz dijaspore naroda, ako ko donese šta para, mi imamo namjeru unutra upremiti crkvu, sva nas smo opremili, zvona još nismo nabavili. Ova naša župa je fatala oko 70 kvadratnih kilometara, golema bila davno. Danas ovdje žive 124 župljana, a dosta ljudi iz ovog kraja je izbjeglo u Golubić kod Knina. U jednom periodu u tome je selu bilo čak 200 kuća ovdašnjih ljudi.
no većina ih je u međuvremenu trbuhom za kruhom otišla na zapad, ponajviše u Njemačku. Povratnik sam od 96. godine, dakle odmah nakon rata. U župu se vratilo svega 10% žitelja. Sa tih 10% smo uspjeli sačuvati jezgrove župe, obnoviti ovu crkvu ovdje. Zavjetna je crkva u stvari, vlastnim sredstvima smo je napravili. A dole u Ljubini, gdje ima živih ljudi, napravili smo novu crkvu i tako živimo i opstajemo. Opstajemo zahvaljujući dobrom suživotu na ovom području sa komšijama. Moram kazati da su ovu crkvu više napravili komšije nego mi, jer je stav zvanične crkve bio da je ne treba obnavljati, budući da nema povratnika. Kazali su, ako ste kadri vlastnim sredstvima napraviti, izvolite. I mi smo to uspjeli, uz pomoć dobrih ljudi. Oko ove crkve ima 10 potpuno napuštenih sela. Mi kažu da nada zadnja umire. Ako postoji nada, onda će se ona pojaviti kad obnovimo starobosanski grad Dubrovnik. To je ovdje jedan biser za koji nisu znali. Stari srednjovjekovni grad Dubrovnik. Mi ga namjeravamo obnoviti, intenzivno radimo na tome. Mislimo da kad taj Dubrovnik postane turistička destinacija kantona Sarajevo, da će se obnoviti ovih 10 potpuno napuštenih sela. A o zajedničkom životu svjedoči i rad glasovitog Hrvatskog kulturnog društva Napredak, društvo dakako jeste hrvatsko, ali otvoreno za sve. Danas smo radili čišćenje župnog dvorišta i župne crkve na Taračin dolu. Imali smo jako lijepu akciju kojoj su prisustvovali svi mještani mjesne zajednice Ljubina, to je župe Taračin do, koja se nalazi ovdje između općina Vogošća, Ilijaš i Breza. Sudionici akcije su naše komšije i prijatelji, muslimani, Srbi i Hrvati, i svi zajedno čistimo i osposobljavamo naše prostorije i naša dvorišta i naše crkve i naše džamije i sve. I to je jedan značajan segment koji nema nigdje u Bosni i Hercegovini. Po tome smo mi poznati i po tome nas ljudi vole i poštuju taj naš odnos sa našim komšijama, s našim prijateljima i sa svim građanima općine Ilijaš. Načelnik, gospodin Akif Fazlić, također je uvijek s nama u svim akcijama kao velika potpora našoj župi i našem župniku i Napretku također i svim građanima naše općine. Velečasni Ivo Jeziđić, župnik u župi Svetog Ilije Proroka, voli za sebe kazati, iako je ovdje već 6 godina, kako je noviji. No, njegovi župljani to ne daju reći. Naprosto, on je njihov župnik i točka. Evo 6 godina sam već ovdje župnik i sa tim malim stadom raduje me da možemo raditi i slaviti Svetoga Iliju. Mladih, nažalost, je sve manje i polako nestaju, stariji umire, ali evo, s pomoć Svetog Ilije slavimo i tražimo njegovu pomoć i zaštitu na ovom brdu, kao na brdu Karmelu, kao što je on nekada molio, tako i mi molimo i tražimo njegovu zaštitu, pa makar jednom ili 2 puta godišnje, a onda u crkvi Blaženog Ivana Merca, sada, znači patron župe Sveti Ilija, prorok, a crkva u Ljubini posvećena je Blaženom Ivanu Mercu, gdje se svake nedelje okupljamo i slavimo svete mise.